Dragi gledateljice i cijenjeni gledatelji, dobra je ugodna već na početku još jedne emisije Iskreno srijede, posljednje srijede mjeseca listopada. Kažu ljudi, nećemo politiku u našu butigu. E, hoćemo večeras politiku, ali neće to biti samo politika, to će biti još mnogo toga osim politike. S nama večeras naš cijenjeni i dobrodošli gost, Krešo Beljak. Dobro večer. Dobro večer vama, vašim gledateljima i hvala na pozivu u emisiju. Hvala na potezu. Samobor Pula, ili? Ili Zagreb Pula? Je, Zagreb Pula. Zagreb Pula. Ali bit će Pula Samobor. Pula Samobor. Tri sata, četiri, tri. Ma manje. Kakav je Krešo? A nisam išao direktno. Kakav je Krešo kao vozač? Dobar. Nervozan? Ne. Ne, uvijek ono sve mirno, sve dobro. Pa sad sam već u nekim godinama kada nema druge nego mirno. Da, sad je ono. A i ljudi prepoznam tako. Ono kaže, pazi, ono je Beljak, nemoj. Pa ja se vozim u principu sam, iako imam službenog vozača, ali čovjek je pred mirovinom i onda sad bilo bi mi nezgodno bilo što drugo osim da se sam vozim. Jednog vozača nema šest. Ne. 20. To kad postane ministar, onda će biti više. Netko ima dva, onda će biti. Evo, prijavljam se. Nije transparentno, bolje se ovako prijaviti. Moramo vidjeti da li zadovoljavaš uvjete, tu moraju posebne uvjeti. Hrvatska je zemlja gdje vozači moraju zadovoljavati posebne uvjete, tako da vidjet ćemo. Što je to ono, 12.000 kuna mirovine i da počinje prezime sa C. Tako nešto. Da znam curit, da imam ono, da curi čaša. Krešimir Beljak je, za one koji ne znaju, ja vjerujem da takvih nema, predsjednik Hrvatske seljačke stranke, gradonačelnik i, kažu, uspješan takav, kažu, građani tamo žive, Samobora i saborski zastupnik. Kako se to stigne sve u 24 sata? Pa nije bilo planirano od početka da to bude tako. Prvenstveno se misli baviti lokalnom politikom. Gradonačelnik sam u trećem mandatu u Samoboru, u jednom specifičnom gradu gdje djeluju sve stranke osim IDS-a. Eto, samo IDS-a nema u Samoboru. Biće uskoro. Ponosan sam na to što sam tri puta dobio povjerenje svojih sugrađana. Ipak je to grad gdje sam odrastao, ne rođen, ali od petog dana života sam u Samoboru. Cijeli život sam tamo. Tamo gdje te ljudi poznaju i tamo, kad se tamo napravi rezultat, onda se to ima na što biti ponosan. I to sam najponosniji u svakom slučaju. Kažu ljudi, pogotovo ovi svi iz politike, kad kreneš u politiku, ako nisi prošao sa 60-70% u mjesnom odboru, pa nisi prošao u gradu, onda odustani od toga. Ima li nešto u tome? Kod ljudi koji te najbolje znaju. Ja smatram da ima, ali dobar dio hrvatske političara nije. Evo, imate premijera Plenkovića koji nije prošao nijednu razinu. Dakle, njegova prva razina je bila Europski parlament i nakon toga premijera. Dakle, to je to. On nije prošao sve to skupa i ne zna kako bi prošao u svom kvartu. Ja mislim loše. Ne znam iz kojeg je kvarta. Pa on je iz Zagreba, u Zagrebu HDZ ne može dobro prolaziti, tako da sigurno je prošlo. Ja nisam nikad bili na... Tamo je Milan. Sad je Milan, kad smo kod Milana, eto sad mi pada na pamet, Milan zvuči kao neka priča. Milan i Milanka, danas je to obznanjeno, ali tako? Mada se je znalo duže vremena, jedno dulje vrijeme. Milanka Opačić prešla k Milanu Bandiću. Ma dobro, mislim... To je postalo nešto što je normalno, nažalost normalno na hrvatskoj političkoj sceni i ono što nije dobro da se na najgrublji način varaju birači. Milanka Opačić inače bila sa mnom na listi u 7. izbornoj jedinici, tako da svi oni koji su glasali za nju su na neki način prevareni. Gospodin Bandić je isto izašao u toj izbornoj jedinici na izbore, nije prošao prag. Eto, sad je dobio saborskog zastupnika bez izbora s zelenim stolom i ne samo da me to osobno žalosti, nego vjerojatno žalosti i sve one koji prate hrvatsku politiku da se na takav najbesramniji način odvijaju stvari u hrvatskom parlamentu. Nije uopće čudno da birači ne izlaze na birališta, mada je žalostno jer bi trebali upravo oni koji su kući, ti nekih 60% koji ostaju doma, znači kad su izbori, bi trebali izaći. Možda bi se nešto promijenilo, ali onda gledamo to što gledamo, znači da čovjek koji u biti nema, ima pola mandata u Saboru, nakon nekog vremena ima koliko, 10? 11. Sad je 11. Imaće i 12. Da, čak neki tamo ste blizu, pa znate, pričaju da može brojka narasti do 14. Ne znam to koliko može, ali evo, danas se vidjelo u Saboru prilikom držanja kvoruma. Opozicija napustila glasovanje, nije bilo par HDZ-ovaca, tako da su bili svi preduvjeti da se sruše kvorum.
ali ostalo je njih nekoliko tamo, tako da kamere su ih ono, zoomirale, zoomirali su mu lica i nadam se. Nadam se da su njihove političke karijere gotove već na sljedećim izborima. Da li će doći do rekonstrukcije vlade? Pa ne znam, doista mi je teško imati glavu Milana Bandića. Treba imati takvu glavu. Što on misli, što on smjera, doista ne znam. Međutim, sve ovisi o Plenkoviću. Ja se nadam da će Plenković biti dovoljno hrabar reći ne svim ovim silnicama koje ga okružuju i koje mu u principu vise za vratom. Jedan od tih je Milan Bandić. To je više nego očigledno. Tako da, prijevremeni izbori bi bili na neki način i opravdanje Plenkoviću za puno toga, prilika za čišćenje u vlastitim redovima, jer tamo ima dosta ljudi u HDZ-u koji ne podržavaju Plenkovića, i prilika da dobije politički legitimitet na izborima. Jer ovo danas više nije politički legitimitet, to je kupljena većina koju kupuje Bandić sada za njega, a u biti za sebe. Tu se više ne zna ko pije, ko plaća i dovoljna činjenica od svih stranaka, ima ih dosta u Saboru, od svih klubova, jedino su HSS i IDS ostali u istom brojnom stanju kao što su bili poslije izbora. Svi ostali su se raspali ili presložili. Čitamo neki dan, politolog Darko Petričić rekao, i citirat ću ga: više od pola prisutnih na promociji, mislio je na promociju knjige Martina Dalić, zaslužilo je biti na optuženičkoj klupi. Kad smo kod politike, kad smo kod Agrokora, ne znam. Nezamislivo je što se događa. 11 puta se, ne navodno, nego ima portal Index.hr dokumente mijenjao taj zakon. Pisao se negdje u 3-4 ujutro da bi se drugi dan to u Saboru izglasalo. Nikom ništa. Pa nikom ništa, da. Nikom ništa, jer očito se radi o sprezi više ljudi. Dakle, to je udružena skupina. Neki su očekivali od gospođe Dalić da će ona sad, ne znam što, nekakve svoje istine izreći o Plenkoviću, sad će ona sve, ali ne. To je, uzor im je jug Italije, Sicilija, imate jednu riječ, tamo, jedan zakon koji se zove Omerta, zakon šutnje. I to je zakon HDZ-a, zakon Hrvatske, i sve to liči na mafiju. Na mafiju koja je jako isprepletena, i nadam se da će na sljedećim izborima birači koji su ipak u većini protiv takve politike, ako se to politikom uopće može nazvati, reći svoje, i da će onda ti ljudi napokon odgovarati. Krešo Beljak je jedan od političara, ima ih još, mada ne znam, nećemo ih nabrajati jer ih nema jako puno. Jedan od političara koji ima svoj stav, nema, nekako smo se pred emisiju šalili tu sa osobljem, sa djelatnicima televizije, da voditelj nema dlake na glavi, Krešo Beljak nema dlake na jeziku, liči po ponašanju na žalost pokojnog bombardera Skvarnera. Imali smo mi svojedobno, koji što na umu, to na drumu, bori se za neku pravdu, ako postoji ta pravda, valjda da, pravo i pravda, kažu da su to dvije različite stvari, jesu. Protiv takvih tih stvari, tih preslagivanja, kupnje, kupovanje, trgovine, doslovce više, mi kao birači, kao građani, ne razumijemo više ništa. Pa teško se i nama koji smo u politici, znači se u cijeloj toj zavrzlami. Čast mi je bilo kakva usporedba sa pokojnim gospodinom Bebićem, ako mislite na njega, mislim na njega. Dakle, to mi je osobno čast, jer ja sam bio daleko, daleko od politike dok sam ja tog čovjeka gledao i rekao, taj je pravi. Ja sam imao čast da sam ga ugostio. Tako da ne bih rekao da mi je uzor, jer onda nisam ni pomišljao da će se baviti politikom, ali čast mi je u svakom slučaju što ste me usporedili sa tom legendom. Nažalost, njegov politički put nije bio onako kako bi ja želio da bude moj. Dakle, on je ostao izoliran, usamljen. Ja se nadam da će ova politika, kako ja osobno i HSS, pa i druge stranke propagiraju, da će postati nešto što privlači druge, i to mi je neka zvijezda vodilja i motivacija za budući politički rad. Kad se ušlo u politiku, ako se ne varam, 2003. Kasno, 2003. sa 32 godine, da. 2003. sad smo 2018. 15 godina. Pa je, ali imao sam, dakle, ono, od samih početaka, od izbora za mjesni odbor pa do, ne znam... Znači,
Stepenica po stepenica, da. Jedino nisam nikad bio gradski vijećnik jer sam na prvim izborima na kojima sam nastupio odmah izabran za gradonačelnika, tako da to mi fali. To je veliki put. I na županiji nikad nisam bio ništa. Imao sam te neke stepenice, sam preskočio. To su bile te dvije koje su se preskakale. Samobor je jedan po svemu uspješan grad, sređen grad, ljudi ga često posjećuju, ima puno turista. Negdje sam pročitao da je samo 5 km do Slovenije. Granice, Slovenije, tako da večeras pričamo sa strancem, rođen u Sloveniji. Pretpostavljam da je to isti taj sklop kao tu kod nas, centralna Istra, pa su se svi rađali u Kopru, svi, većina njih u to vrijeme. Pa ste tako i vi, valjda, niste imali rodilište, ili jeste? Je, izgorilo je rodilište 71. baš prije nego sam se ja rodio, par mjeseci prije, i većina moje generacije Samoboraca je rođena u Brežicama. Odnosno, u Sloveniji Brežice su bliže nego je Zagreb, a mi smo predgrađe Zagreba na neki način. Ne samo to, nego su uvjeti već i tada, početkom 70. bili puno bolji nego u Hrvatskoj. Dakle, dva su razloga. Koliko mi je mama pričala? Napomenuli ste IDS, da ga nema u Samoboru. Ja mislim da će ga uskoro, ili tako se bar piše, priča da će ga uskoro biti. Namjena pomolu je, kako ćemo je nazvati? Ispočetka je bila Amsterdamska koalicija, da li će se na kraju zvati Pulska, Samoborska, nemamo pojma. To je IDS, GLAS, PGS, muži i žena, stranka su izašli, kako se zovu? Supruga i supruga. Ne znam. Pametno. Oni su izašli, njih nema i sad se pregovara sa HSS-om. Ili je to gotovo? Pa nije gotovo, tek smo počeli pregovor, iako moram reći da je suradnja između IDS-a, HSS-a i sličnih stranaka nije nešto novo. Dakle, centar-centar-ljevo. Centar-centar-ljevo. Mi smo surađivali vrlo uspješno od 95. To je bila... zvala se koalicija Novi Sabor 95, zatim 2000. Porečka skupina koja je ostvarila lijep uspjeh od 27 mandata i koja je participirala, podržala Račanovu vladu kasnije, u kojoj smo svi dobro prošli i koja je bila prepoznata kao takva, i nema nikakvog razloga i nije bilo nikakvog razloga da se ta suradnja na neki način ne obnovi sa malo drugčijim akterima. Dakle, tu jesu HSS i IDS konstante, ali stranka gospođe Mrak-Taritaš, GLAS, je nastala iz HNS-a koji je bio dio te koalicije. Tu je naravno PGS, tu su još neke opcije bile kojih više nema. Liberala, recimo, više uopće u Hrvatskoj nema, a tada je bio gotovo VLS. Tako da je to nastavak jedan priče sa malo izmijenjenim akterima, ali siguran sam da će i ovaj puta sa novim snagama i u HSS-u i u IDS-u rezultat biti još bolji nego je bio 2000. Ako dođe do potpisivanja te koalicije, onda bi to bilo u prvom redu za iduće godine za izbore za Europski parlament, a nakon toga pretpostavljam i za... Pa vidjet ćemo. Plan je da se izađe na izbore za Europski parlament, ako se uspijemo dogovoriti, bez nekih posebnih uvjeta sa naše strane. Znam da su neki drugi imali određene uvjete. Da vidimo da li ta koalicija može biti prepoznata. Imamo Hrvatsku kao cijelu državu, kao jednu izbornu jedinicu. Tu se možemo najbolje izmjeriti, to je najbolja anketa, a obzirom na stanje u opoziciji, moje stajalište osobno je stajalište HSS-a je da bi opozicijske stranke morale surađivati, jer zahvaljujući postojećem izbornom zakonu nemoguće je HDZ maknuti sa vlasti ako se opozicija ne udruži. Imate tu nesretnu Dontovu metodu, HDZ i dalje nema više od 30% podrške onih koji izađu na izbore, dakle 70% je protiv, jedino treba sad naći model kako tih 70% najaktivnije uključiti u proces rušenja ove skupine koja se naziva strankom HDZ sa vlasti. Teško je, ako čovjek nije izunutra, teško je izvana reći, ali neko mišljenje o stvarima koje se događaju trenutačno, ne trenutačno, nego već dulje vrijeme u SDP-u. Spominjem to jer je i krimen oporbe, nekih stranaka iz oporbe, da se događa to što se događa, jer oporbe, nažalost, skoro pa ni nema. Pa gledajte, SDP je najveća stranka opozicije. I kao takva, naravno da je pod najvećim pritiskom javnosti da nešto napravi.
Nažalost, bave se u zadnje dvije godine sami sa sobom. Ne znam kako će to završiti, a Hrvatska, prvenstveno Hrvatska kao društvo, nema vremena čekati. HDZ može trljati ruke jer slab SDP znači slaba opozicija. I to je još jedan od razloga zašto se ostale stranke trebaju složiti i zašto treba se SDP što prije oporaviti. Ja im želim naravno da se oporave. Ovo su stranka s kojom smo mi dobro surađivali, s kojom dobro surađujemo i siguran sam da ćemo dobro i surađivati. Ali u ovom trenutku jednostavno nemamo vremena čekati da se oni konsolidiraju i počnu baviti ono što im je primarni posao, a to je politika. To je nuženje rješenja, a unutarstranački obračuni koji se tamo događaju, nažalost, preljevaju se i na cijelu opoziciju, onda i na cijelu Hrvatsku. Njima nije 5 do 12, njima je 5 do 12, ali 5 sekundi do 12, jer je zaista krajnje vrijeme da nešto, mada nećemo u njima. A to ovisi o njima, evo, nažalost. Moraju se oni sami među sobom. Krešo Beljak, pročitao sam negdje, našao podatak, ne znam pred koliko vremena, ali čućemo sad i mi, gledatelji, spremao se pocijepati ili je pocijepao, ne spremao se pocijepati, braniteljsku knjižicu. Da. Jer je branitelj. Pa ne, zato jer ja sebe ne smatram braniteljem kakvi su ovi koji se predstavljaju braniteljima. Dakle, Hrvatsko je... Branitelji i branitelj. Ja se kao prvo smatram nekadašnjim braniteljem. Hvala Bogu, nisam stradao u ratu. Vidljivo, možda u glavi, ali to ja sam ne vidim, vidim možda neko drugi. Nemam nikakvih posljedica i velika većina mojih suboraca, ljudi koji su bili 1991. na bojištu, se srame ovih ljudi koji sada pokušavaju predstaviti branitelje. Onda imate cijeli proces branitelja pod navodnicima koji su se jako dobro okoristili s tim statusom i ja ne želim pripadati jednostavno među te ljude. Ako treba, po cijenu odreći se braniteljskog statusa. Dakle, mene braniteljski status za osiguranje nekakvih povlastica nikad nije zanimao, niti me zanima, niti će me zanimati. Ja zbog toga nisam išao u rat sa 20 godina, niti niko od moje generacije koga ja znam, niti niko od mojih prijatelja od kojih je dobar dio bio branitelj 1991. Moram postaviti jedno pitanje, ne moram, ali hoću. Nedavno suđenje Ivi Sanaderu, bivšem premijeru, znači za ratno profiterstvo, 2,5, sad ne ulazimo u to, suci sude, USKOK radi, kako ono, institucije rade, neka institucija odrade svoj posao. Žalosno je da je to postalo smiješno. Naime, narod se na ulici smije kad neko nešto kaže, pa institucije će odraditi svoje. Ali nećemo mi ulaziti u to jer ne znamo kako oni to rade, to je znamo. Ali ratno profiterstvo, 2,5 godine zatvora, sad pustimo to što je kazna kakva je, to je već netko dosudio, nepravomoćno do duše, ali je olakotna okolnost da je bio branitelj. Znači, ratno profiterstvo, a olakotna okolnost da si bio branitelj. Nekako mi to ne ide. Skupno. Pa ne ide, naravno da ne ide. Pitanje je gdje je to Ivo Sanader branio, što je branio. Ali ne bih trošio vrijeme na to. Smiješna je presuda. Dakle, presuda je smiješna, presuda je ona, Poncije Pilat je oprao ruke. Ne možete kao ratni profiter dobiti takvu smiješnu kaznu. Dakle, ili niste krivi, ili dobijete drastičnu kaznu. Dakle, u nekim ratovima, u nekim prošlim vremenima su ratne profitere rješavali po kratkom postupku. Dakle, to je najveći krimen koji se može u ratu dogoditi kada netko pljačka i okorištava se dok drugi gine. Dakle, većeg krimena u ratu nema. I kazna od 2,5 godine je doista smiješna, iako nepravomoćna, sve to skupa ja mogu staviti po znak upitnika, ali je doista smiješno. I to je jednostavno još jedan smiješan potez hrvatskog pravosuđa, tih institucija kojima se svi smijemo. One ne rade svoj posao. I sve mi ovo skupa liči na priču, eto, nemamo dokaza, pa ćemo ga, da ga sad baš ne pustimo na slobodu, osuditi na neku smiješnu kaznu i onda mu još stavite da je olakotna okolnost da je hrvatski branitelj. Kod nas, u stvari, ja mislim da nije nitko za ništa odgovarao, osim što je Čobanković ugulio 3 krumpira, Polančec isto nešto, nemam pojma. A gledajte, vi ste za vrijeme rata imali tvornicu oružja koji je na čelu bio uži član obitelji Tuđman, vi se toga jako dobro vjerojatno sjećate, koja je u vrijeme hrvatsko-bošnjačkog sukoba u Bosni i Hercegovini prodavala oružje bošnjačkoj strani. Dakle, imali ste vijest otkriveno to i to poduzeće, mislim da se zvalo, ne znam, Alan ili tako nešto.
I na pitanje novinara, je li to istina da vi prodajete Bošnjacima oružje dok oni u isto vrijeme s tim to oružje koriste u hrvatsko-bošnjačkom sukobu u Bosni i Hercegovini? Odgovor je bio, dakle, od člana Tuđmanove obitelji, ako nećemo mi, neko će i drugi, tako da biznis i biznis, rat i rat. Ako to nije ratno profiterstvo, ako nije ratno profiterstvo to što su hrvatski generali prodavali naftu Republici Srpskoj, koja je u vrijeme najveće agresije na Bosnu i Hercegovinu bila pod sankcijama, pod blokadom, a jedan od razloga što je ta trgovina, taj šverc, budimo posve otvoreni, išao, je bilo i nemiješanje Karadžića, Mladića i cijele ekipe u Republici Srpskoj u događanje 95. u Oluji. Dakle, to je jasno da bosanski Srbi nisu stali na nijedan način u obranu krajiških Srba za vrijeme Oluje. I to je kasnije se saznalo da je ta priča cijela bila dogovorena zbog trgovine naftom prije svega, u kojoj su sudjelovali naši naši generali. I ako oni nisu ratni profiteri, onda ne može biti sigurno niti Ivo Sanader. Neću ga ja braniti, biti njegov odvjetnik, ali imamo mi, svi mi u Hrvatskoj možemo na prste, dakle na pamet sad iz glave izbrojati 10 ratnih profitera par excellence kojima se ništa nije dogodilo. Za takvu Hrvatsku, nažalost, znamo, u njoj, nažalost, neću reći nažalost ni na ništa, ali u njoj živimo. Kakvu Hrvatsku bi gradio Beljak sa svojim koalicijskim partnerima? Prvo bi gradio Hrvatsku koja bi se sve ono što je bilo jučer, što je bilo prije sat vremena, zaboravilo i stavilo u povijesne knjige. Jer ako ćemo se baviti povješću, nikad neće biti mira, nikad nećemo naći dogovor, nikad se nećemo dogovoriti oko određenih stvari i vječno ćemo živjeti u tom povijesnom začaranom krugu, a povijest je bila sve samo nedobra. Samo nedobra. Dakle, ne može biti dobra niti u Drugom svjetskom ratu, niti u Prvom svjetskom ratu, niti u Domovinskom ratu. Dakle, ništa tu nema ili vrlo malo nečega što bi moglo biti dobro ili pozitivno. Sve to ostaviti povijest i gledati u budućnost. To je prvi preduvjet. Kad bi se to postiglo, kad bi počeli gledati u budućnost, onda bi vidjeli gdje su greške u sadašnjosti, ne u prošlosti, to se ne da mijenjati, gdje se griješi, da li postoje ljudi koji znaju odgovore na pitanja kako riješiti prvenstveno pitanje da mlad čovjek nakon što završi bilo kakvu školu, obrtničku, strukovnu, visoku, bilo kakvu, može u Hrvatskoj preživjeti pošteno od svog rada, on i njegova obitelj. Kad se dobije odgovor na to pitanje, onda imamo odgovor kako Hrvatska može i treba izgledati. Ona nikad neće biti bogata kao Švicarska, to je činjenica, i svi oni koji su nam to obećavali. Tako je bilo rečeno. Pa ne može biti jednostavno, jer Švicarska je... Znali smo mi i onda da ne može biti, ali... Pa dobro, ali to treba otvoreno reći, mi ne možemo biti Švicarska, mi nismo Švicarska, ali da možemo biti vrlo razvijena srednjoeuropska zemlja, a to niko ne spori. U osnovnom, ima puno primjera na lokalnoj razini gdje su ingerencije minimalne, jedan od tih primjera je Istra, biću neskroman pa reći da je jedan od tih primjera i Samobor. Ima dosta dobrih pozitivnih primjera i to trebaju biti uzori ostalim općinama i gradovima u Hrvatskoj. Ne samo nešto se tiče politike, nego što se tiče načina upravljanja gradom, općinom ili županijom. A više, u više neovisnih istraživanja ustanovljeno je, pa nemamo razloga ne tome vjerovati, da na tragu toga da se bavimo prošlošću, Njemcima, partizanima, domobranima, čime već, da mladi u najvećem postotku odlaze upravo radi toga. Odlaze radi toga. Znači, to je prošlost, korupcija, podobnost. To su tri. Nije, sva ta istraživanja pokazuju da nije ono o čemu svi pričamo, da je to materijalno, da su to niske plaće ili ne znam, najvjerojatnije. U nekim slučajima je, ali imam prilike i osobno pričati sa ovim mlađima koji nas napuštaju, nažalost, ovu zemlju, pa kažu, ne mogu više slušati o prošlosti, ne mogu ako nisam tamo negdje kod nekoga nekad podoban, vidim korupciju, čitam, gledam i onda im se sve to smuči, pa uzmu, ne znam, mali kuferđić i odu, Irska, Njemačka, Skandinavija, već kuda. Pa ne razumiju, neki ljudi koji odlučuju o ovoj državi, ne razumiju da mlade ljude ne zanimaju stvari iz prošlosti. Osim one koje zanima povijest.
Dakle, mi smo se pretvorili u društvo koje živi od komemoracije do komemoracije. Evo sad ćete imati obljetnicu pada Vukovara, Škabrnje, već znamo na pamet. Pa onda idu Božić, Nova godina, pa ide priznanje, pa ide krvavi Uskrs, pa idu, ne znam, Plitvice, pa ide Borovo selo. Nakon toga blagdani u šestom mjesecu za koje više niko ne zna što i kako se zovu, pa vam ide Oluja, Sinjska alka i krug je zatvoren. Dakle, živimo od komemoracije do komemoracije. Iz godine u godinu je taj krug sve brži i brži. Bavimo se samo time i naravno da mladog čovjeka to ne zanima. Pa isto, zanima ih otprilike koliko je moju ili vašu generaciju zanimao Drugi svjetski rat i, ne znam, Boško Buha, bitke na Neretvi i tako. Dakle, jednostavno, mladi ljudi ne mogu dočarati više 91. jer nisu živjeli u to vrijeme. I niti, ne da ih to ne zanima što je bilo, zanima i mene što je bilo, ne znam, prije 1000 godina. Ali ih ne zanima u toj mjeri da bi to bila glavna preokupacija Hrvatske danas. Da bi se o tome razgovarale, vodile dnevno polemike, ali vidimo da se sve više i više priča o Drugom svjetskom ratu. Dakle, mi tonemo sve dublje i dublje u prošlosti i u povijest sa, eto, argumentima mora se saznat prava istina što je bilo u Drugom svjetskom ratu. Kao da će se ikad saznati. Imate to u Istri puno primjera, fojbi i tako dalje. Dakle, nemoguće je doći do prave istine. Treba prihvatiti opće prihvaćeni europski civilizacijski trend kojeg smo, hvala Bogu, i mi Hrvati pripadali, bili značajan dio i to prepustiti jednostavno prošlosti, uopće se ne baviti tim, samo gledati naprijed. Ali možda to nekome paše jer se onda skrivaju stvarni problemi. Bavimo se time, mediji, oni, već ko se bavi. Pa dobro, to može biti jedan od razloga. Ali ja mislim da je pravi razlog da netko tvrdoglavo želi Hrvatskoj napakostiti. Dakle, da je pokojni predsjednik Tuđman živ, on to ne bi dopustio što se danas događa. A znamo kakav je on bio. Dakle, ne bi dopustio da se sramoti Hrvatska određenim izjavama pred svijetom. Dakle, ti ljudi koji misle da su hrvatski domoljubi u principu sramote Hrvatsku. Sramote i mene i vas i Istru i, ne znam, Zagreb, cijelu Hrvatsku. Bez ikakve potrebe. Ja bih rekao bez ikakve potrebe. Takvi imaju problema kad se nešto kaže, ne znam, taj pojam domoljublje, pa ja mislim da smo svi domoljubi. Svi volimo taj svoj dom. Ne? Ali, znači, ta kritika koja tim domoljubima ne prolazi kroz uho i onda je najlakše reći orjunaš, jugonostalgičar. Pa smo tako mi tu jugonostalgičari, mi bi najrađe svi selili za Smederevo, za Valjevo. Nije ništa loše u tome. Kome se seli, neka seli, nekome lijepo u Valjevu, nekome u Sarajevu, nekome u Bihaću, nekome u Samoboru, nekome u Puli. Ali najlakše je i tako etiketirati, pa smo eto mi jugonostalgičari. Na kraju kraja ne znam što ima loše ni u tome jugonostalgičari. O, to se ne smije reći. Pa gledali smo dobar nogomet, tako ništa drugo. Igrao se derbi, Hajduk, Crvena zvezda, ne znam, Crvena zvezda, Dinamo. Pa gledajte, ne znam što će se biti za 20, 30 ili 50 godina, kako će se gledati na taj pojam Jugoslavije, ali eto sad je 100 godišnjica, dakle, točno prije 100 godine je nastala ta država koja je nestala, koja je povijesna etiketa. Nemoguće, ne postoje silnice niti u Srbiji, niti u Bosni i Hercegovini, možda tamo čak i nešto da, niti u bilo kojoj republici koja bi zagovarala tu priču kojom nas se plaši. Dakle, toga jednostavno više nema. Mislim da više to ozbiljno nitko ne zagovara. Ma nigdje. To je bilo prošlo, toga više nema. S time se bave samo oni, i to ste u pravu, koji žele u principu bacati prašinu ljudima u oči i stvarati nepotrebne tenzije da mogu mirno raditi ono što im je pravi posao, to je pljačka ostataka društvenog bogatstva Hrvatske. Malo je toga još ostalo, ili? Pa kažem, ostaci ostataka, Petrokemija vam je ovih dana otišla. Jučer, danas je, mislim da je to bilo i nekad ponos Hrvatske i energetike jugoistočne Europe, dakle INA i sve kompanije koje su bile od nje, više nemaju veze sa Hrvatskom. Samo da vas podsjetim, INA je bila 10-rostruko jača od MOL-a, mađarskog istok onog MOL-a koji je danas vlasnik INA. Naše rafinerije u Hrvatskoj su bile Amerika za one kako su imali Mađari. Danas su oni nama vlasnici. Ali opet to je vjerojatno povijesni kotač, naime, mi smo bili njihova de facto kolonija do prije 100 godina. Sve se zbiva s razlogom, što kažu. Cijenjeni gledatelji, s razlogom imamo i mi blok promidžbenih poruka, a nakon toga vraćamo se u studio i vjerujem razgovoru ugodnom s Krešimirom. A rekao sam si sam da neću reći Krešimir, jer nije Krešimir. Krešo Beljak, ostanite uz TV Novu.